Sve je počelo početkom 10. mjeseca kada sam dobio poziv iz FTG distribucije iz Zagreba. Čovjek koji me kontaktirao rekao mi je da bi se trebali dogovoriti oko datuma snimanja, pa da mu dam neke dane kada je moja ekipa spriječena i kada ne možemo snimati. Uspjeli smo se dogovoriti da sve počne negdje 18.10. kada smo moj kolega Vedran i ja išli u Zagreb po opremu. Sjećam se toga dana, bio sam vrlo uzbuđen i došao sam na mjesto dogovora čak pola sata ranije. I onako cijelo vrijeme je bilo Vedrane kao hoćeš ti više doći, moramo krenuti, oglavu je. I uspjeli smo krenuti na kraju oko 9 sati ujutro. Put do Zagreba bio je vrlo ugodan. Snimali smo vlog kako bi našim vjernim fanovima mogli prikazati kako je to izgledalo, kako naša avantura teče. U Zagreb smo stigli negdje oko 12 sati i došli smo tamo do tog centra FTG distribucije gdje nas je dočekao Mišo. On nas je vrlo ugodno primio i zajedno s kolegom upoznao nas je sa svom opremom i svom opremom koje je bilo more i neke stvari sam čak rekao, odlučio sam to nam ne treba jer zauzimalo bi nam mjesto, a ne bi mogli to iskoristiti. Prvi dan snimanja bio je 18.10.2022. To je bio dan kada smo otišli u Zagreb po opremu. Krenuli smo u 9 ujutro i bili smo, unatoč lošem vremenu, bili smo jako optimistični, jako puni vjere u sebe, puni nade i vjerovali smo da možemo osvojiti prvo mjesto na natjecanju. Tijekom putovanja koje je trajalo nekih 2,5 sata, smo snimali par vlogova koji su bili jako uzbudljivi, jako zanimljivi. To pogotovo ima jedan dok smo išli preko autoceste i tamo točno može se vidjeti autocesta i kako svira radio neku dobru pjesmu, a ja pjevam skupa s njom. I bilo je jako zanimljivo, da. Pozdrav svima, nalazimo se na putu za Zagreb. Kud se sakrio, stani vamo da te vidim. Ajde. Pa da sjedi vamo da te vidim. Da sjedi vamo da te vidim. Eto, pozdrav svima, došao je i taj dan. Danas idemo po opremu. Nalazimo se trenutno na autocesti na putu prema Zagrebu. Vedane, kako se osjećaš? Dobro, uzbuđeno. Jesi uzbuđen? Uzbuđeno, moje lice kaže, nisam. Tvoje lice kaže, molim te, nemoj me mučiti više. Dakle, sad smo na autocesti. Tek smo krenuli, za nekih 2,5 sata ćemo dobiti opremu, pa ćemo mi to malo snimit ćemo malo i put. I onda kasnije danas krećemo sa snimanjem našeg videa i započinjemo našu avanturu oko natjecanja Create Your Film. Da, i kao i uvijek počnemo od zadnje scene. Prvo je zadnja scena. Uvijek krećemo od zadnje scene, vidimo kako će izgledat na kraju, onda početak je lako dobiti. Oko podneva smo negdje došli u Zagreb, blizu Zagreba, stali smo u Ikeu, ali o tom potom. I poslije toga došli smo u Zagreb i baš kada smo bili blizu tog mjesta nazvao nas je taj čovjek i pitao je gdje smo. Mi smo mu rekli da smo tu blizu i on nas je tamo smo došli kod njega i srdačno su nas on i njegovi kolege dočekali. I sprva kad sam došao u tu trgovinu gdje se nalazi, ja sam mislio da je to nekakva prijevara, da smo prevareni jer uopće nije izgledalo nimalo glamurozno kako sam to očekivao, nimalo uzbudljivo. No ipak svi su tamo bili jako dragi i srdačni, pa mi je brzo to nepovjerenje nestalo. Sjećam se da su nam ta dvojica muškaraca pokazivala tu opremu. Ja sam se pravio da razumijem, a zapravo nisam imao pojma ništa o toj opremi. I samo sam micao glavom kao da, to je to i sjedio tamo. Moj kolega Vjence to sve rješavao s njima. I dakle, uzeli smo tu opremu i krenuli smo dalje. Preuzimanje opreme, meni je prošlo to jako brzo. Ja sam imao dojam kao da je trebalo 20 do 30 minuta, tako nekako. I šokirao sam se kad mi je kasnije Vjenco rekao da je to bilo sat vremena. I odgledam kako sat vremena, to je bilo 20 minuta, nemoguće, ali ipak ispostavilo se da je bilo sat vremena. I na odlasku iz trgovine, ono što mislim da ću uvijek pamtiti,
je ta jedna žena koja je radila tamo rekla sretno, navijamo za vas. I to je baš ono uljepšalo dan. I sjećam se još jedne anegdote, kad smo silazili dole nas četvorica svi ovako punim rukama opreme, a ja sam parkirao 1 kilometar dalje od same trgovine, jer nisam znao da li postoji uopće parking ispred toga, kako to izgleda. I mi svi silazimo s punim rukama i ja kažem, ali meni je auto ostao 1 kilometar dalje, pa pričekajte tu, ja idem po njega. I kad sam dovezao auto, i to sve smo stavili u gepek, o količini opreme koju smo dobili, govori činjenica da je gepek bio pun. Znači evo, dobili smo opremu i sad ćemo vam ju pokazati. Evo, to je ovako iz prve što možete vidjeti. Tu je mikrofon, tu su reflektori, rasvjeta, ovdje se nalazi stabilizator, Zhiyun, kao što vidite. Ovdje iza imamo Manfrotov jedan stativ. Ovo je od Zhiyuna isto jedna velika rasvjeta, štap sa rasvjetom. Tu vidite ovaj gorila pod, znači na njega se može spojiti kamera, reflektori i sve živo. I u ovom ruksaku se naravno nalazi ključna oprema. Sada je malo nezgodno otvoriti, to ćete vidjeti kroz snimanje o čemu se radi. Tu su kamera, objektivi, sve živo. Ekran, onaj Ninja, Atomos, SSD disk, sve živo što nam treba je tu unutra. Tako da, evo, za prvi pogled toliko. Ovdje su naravno ovi difuzori za svjetlo, da malo rasvijetlimo još dodatno lice ili detalje koje snimamo i to je to. Idemo sad nazad za brod i krećemo sa snimanjem ubrzo. Pozdrav! Evo, preuzeli smo opremu. Bilo je to jedno nezaboravno iskustvo. Uglavnom, ljudi su bili vrlo ugodni, dočekali su nas super, sve su pripremili. Koliko na sat vremena otprilike smo gledali opremu koju preuzimamo? Ja sam osjećao da je 30 minuta, 30 minuta. Ja sam takav osjećaj. To je jedan subjektivan osjećaj. Mislim, ako pogledamo na sat, da smo i sat i po bili tamo unutra, ali da. Dobro, bilo je vrlo zanimljivo. Upoznali smo se s opremom, opremu smo preuzeli. Da, dobili smo kape. Dobili smo kape koje ćete vidjeti kasnije i sad se trenutno nalazimo na Jarunu i nakon toga idemo negdje na ručak, pa krećemo sa snimanjem. Evo, vidite malo gdje se nalazimo. Trenutno. I to je to. Ništa ljudi. Pozdrav do sljedećeg javljanja. Sljedeće je Making of.